suvremene manifestacije fašizma zahtijevaju snažniju i artikuliranu ljevicu, buđenje društvene solidarnosti te približavanje antifašističkih vrijednosti mladima. Glavni su to zaključci drugog dana konferencije Fašizam i antifašizam 80 godina poslije Avnoja, posvećenog raspravama o novim oblicima fašizma i antifašističkom otporu. Mislim da su i ova pitanja, kao što je pitanje fašizma, odnosno antifašizma, da se ono veže prije svega ne za određenu politiku, čak ni za ideologiju, već za jedan sistem vrijednosti i dakle odgovore na ono što su bazična ljudska prava. Kako ljudi unutar par mjeseci pod utjecajem propagande doživljavaju strah, kako se taj strah brzo transformira u mržnju prema nekim targetiranim manjina. To mogu biti, kao što je bilo početkom 90. to mogu biti Srbi, to mogu biti uvijek Židovi, to mogu biti migranti. Nekad mi se čini da u odnosu na ovu situaciju koja se nekako ponavlja, da je prošlost tek počela i da mi zapravo razrješavamo neka pitanja koja su ostala u toj prošlosti i za koja smo mislili da oko njih postoji konsenzus, a on mora uvijek biti zasnovan na, prije svega na istini i na zajedničkim vrijednostima. Filozofi Rastko Močnik i Nadežda Ačinović dotakli su se teze kako je snažni individualizam, kao jedna od glavnih odlika kapitalističkog sustava, razlog zbog kojeg su migranti prezrena skupina oko koje se generiraju mrzilački, neofašistički narativi. Neki istaknuti likove suvremenog kapitalizma, one koji su odrasli zaista uspješni, kao što su ovi silicijski moćnici poput Maska i Petera Tila, kako njihovi postupci predstavljaju samo jedan vanjsko prikrivanje onoga što je unutrašnja logika čitavog kapitalizma. Oni zastupaju s jedne strane individualnost i protiv države govore neprestano, ali zapravo korište sve resurse države. To je potpuno tako, to se može dokumentirati. A ono što onda usput rade, ono što se vidi analizom njihovih izjava na društvenim mrežama i knjigama koje pišu tako dalje, je jedno širenje jedne ideje potpune anomije, dakle jednog potpunog bezakonja toga da zapravo jedno što jeste neka vrsta nesmiljena borba svakoga protiv svakoga. Mislim da ako jedino što se mora napraviti, ako nećete da vas tlače, morate vi tlačiti. Konferenciju kojom je obilježena 80. obljetnica drugog zasjedanja Avnoja, kojim je formirana bivša državna zajednica Jugoslavije, organizirali su u Zagrebu Antifašistička liga, Srpsko narodno vijeće i Igmanska inicijativa.